Danas smo imali prigodu u Splitsko-dalmatinskoj županiji ugostiti gospodina ministra Olega Butkovića sa njegovim suradnicima. Kad govorim suradnicima, mislim na sve predsjednike uprava, tvrtki koje su zadužene za infrastrukturu, prometnu infrastrukturu, a poglavito na području naše Splitsko-dalmatinske županije u ovom konkretnom slučaju. Sjetimo se svi sjednice vlade od 4. svibnja 2018. godine, gdje su planirani određeni infrastrukturni projekti. Danas nam je ministar sa svojim suradnicima prezentirao do kuda se došlo s aktivnostima vezano za te projekte koje su bili točka dnevnog reda na sjednici vlade. Onaj slajd pretposljednji gdje je plan nabave za 2020. godinu me jako veseli. Izražavam iskreno zadovoljstvo i zahvalu na realizaciji dosadašnjih pripremljenih aktivnosti za te infrastrukturne, poglavito cestovne projekte na području naše Splitsko-dalmatinske županije, jer činjenica je da po onom planu, a to znači da ide raspisivanje natječaja, odnosno sklapanje ugovora za realizaciju određenih projekata koji su tamo prezentirani. Mnogi će danas reći, to je u nekoj fazi. Naravno, uvijek imajući u vidu da su neki od ovih projekata bili aktivni još 2011. ili 2012. godine, a onda ih je aktualna vlast u tom trenutku stavila sa strane i istekao je rok i lokacijskim građevinskim dozvolama i onog dana, 4. svibnja, je na neki način ponovno pokrenuta prometna infrastruktura Splitsko-dalmatinske županije sa nule. Zbog toga, gospodine ministre, izražavam iskrenu zahvalnost, poglavito zbog onog slajda oko realizacije i plana nabave za 2020. godinu. Mnogi će se sjetiti tunela Sveti Ilija, koliko znači taj tunel danas cijeloj Imotskoj krajini i cijelom tom području, koliko znači i u turističkom smislu, ali i infrastrukturnom smislu. Upravo po tom projektu možemo se ravnati i znati što će ovi projekti značiti za aglomeraciju i grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije, poglavito oni koji su jako, jako bitni u prometnom zagušenju, poput tunela Kozjak, prometnog čepa na širini od zapadnog ulaza u grad Split i posebno ovog dijela prometnice od Mravinaca do TTS-a, a projekt nad Omišem je već pokrenut. I ja se nadam da za 2-3 godine kompletna infrastruktura prometna na ovim područjima će biti barem uz bok onih gradovima koje smo mi na obalama Jadrana sa čežnjom iščekivali, rekli kada će se to dogoditi na našem području. Zato ovo međusobno povjerenje koje smo sticali iz mjeseca u mjesec na redovnim sastancima, bilo u ministarstvu, bilo ovdje u županiji ili u gradu Splitu, kao što će se jedan od takvih dogoditi za sat vremena u gradu Splitu, je rezultiralo ovim aktivnostima, a nadamo se svi skupa da ćemo biti sretni i zadovoljni kroz par godina kada oni budu dovedeni do kraja. Hvala ministre vama, svim vašim suradnicima, svim predsjednicima uprava, kako Hrvatske željeznice, Hrvatske autocesta, Hrvatske cesta. Posebno veseli razvoj naših luka. Mnogi naši sugrađani u priobalju i na otocima kažu da sa strane Josipa nije ulagala toliko u ovo područje koliko u posljednje vrijeme, rezultat toga i današnji potpisi ugovora za nove. Veseli nas što ćemo tijekom dana obići, ja se nadam i već pokrenutu luku Kašle Starome, ali isto tako, kako rekao ste sami, kroz najdalje mjesec dana potpisivanje najveće investicije u području luka na cijelom Jadranu, a to je luka Omiš, gotovo 80-75 milijuna. To je uistinu izuzetno kvalitetan projekt koji sa čežnjom očekuju svi stanovnici od grada Splita pa gotovo sve do Makarske. Hvala na tome svemu, nadamo se zajedničkoj dosadašnjem nastavku ovakve suradnje i biti apsolutno sretni i zadovoljni. Hvala. Anka, evo je taj da smo nakon sjednice vlade 4. svibnja 2018. godine, gdje smo prepoznali i detektirali sve projekte koji su bitni ovdje u Splitsko-dalmatinskoj županiji i gradu Splitu, naravno i drugim gradovima i općinama,
iz razloga što je Splitsko-dalmatinska županija i grad Split u prometnom smislu u odnosu na ostatak Hrvatske, u odnosu na neke druge županije i gradove, nije na zadovoljavajućoj razini, odnosno ta infrastruktura ne prati potrebe grada, potrebe županije i naravno to nam se poglavito vidi u ljetnim mjesecima kad su ovdje velike gužve i tako dalje. U tom smislu je i bila sjednica vlade u Splitu gdje smo mi tada krenuli sa realizacijom svih tih velikih infrastrukturnih projekata u smislu da se pripremi projektna i studijska dokumentacija, da koordiniramo sva ministarstva, budući da je to jedan sveobuhvatan i složen proces u kojem nije samo Ministarstvo mora, prometa, infrastrukture i županija i grad, nego su tu i druga ministarstva jer se radi o izradama studija, tu se nam onda potrebni i zaštita okoliša i graditeljstvo i tako dalje. I mi smo evo održavali mjesečne sastanke, tu se zahvaljujem i županu i gradonačelniku Splita na njihovoj upornosti, na njihovoj ustrajnosti da sve to skupa krene, ali i činjenici da su mi u Vladi Republike Hrvatske prepoznali da je to bitno za Split, da je to bitno za Splitsko-dalmatinsku županiju i danas smo došli prezentirati ovdje u kojoj smo fazi i što kreće u 2020. godini. Ono što sam rekao da je ukupna vrijednost svih tih projekata negdje oko 6 milijardi kuna. Mi danas ulažemo negdje više od 20 milijardi kuna u prometnu infrastrukturu. Realiziramo velike infrastrukturne projekte od Pelješkog mosta, zračnih luka. Prošle godine smo otvorili dvije, zračnu luku Dubrovnik i Split. Znači luka, riva, cesta, ali u tom smislu evo ova županija ovdje i grad Split je naravno su u tom dijelu jedna trećina ukupnih ulaganja će se dogoditi upravo ovdje jer je to negdje oko 6 milijardi kuna. Ono što sam rekao da mi ove godine krećemo sa javnim natječajima, vidjeli ste da je to sve skupa krenulo, znači nitko te projekte više ne može zaustaviti, a financiranje će biti riješeno što iz europskih fondova, što iz državnog proračuna uz pomoć međunarodnih kreditnih institucija koje su nam povoljne, s kojim imamo dobru suradnju, a to je EIB, to je EBRD i Svjetska banka evo, koja nam je ovaj prošli tjedan dala suport za realizaciju jednog željezničkog projekta. U tom smislu, evo, ja sam optimist i vjerujem da ćemo ovim intenzitetom i ovom dinamikom ići i dalje, još snažnije, još žustrije da to realiziramo sve skupa, a ono što evo još želim reći, zahvaljujem se i Hrvatskim cestama i kaže infrastrukturi, državnim tvrtkama koje provode te velike i strateške infrastrukturne. Ali bar neki načelni rokovi, neki bar rokovi. Pa ove godine će biti raspisani natječaj. Neki od tih projekata su i krenuli, znači obilaznica Omiša i tako dalje. Za ovo što se raspisuju natječaji ove godine, sad je pitanje dvije ili tri godine realizacije tih projekata. To su složeni veliki projekti, vidjeli ste da je Pelješki most traje 3 godine, tako da vjerojatno za ovu kompletnu multimodalnu platformu će trebati 3 do 4 godine da se izgradi, ali u tom smislu ovi manji projekti u gradu Splitu koji će od ovih rampi ili pristupnih cesta, okružnih tokova i tako dalje, to će sigurno biti puno kraće. Ili to znači za projekciju vaše vremenske da 2018. kad ste ovdje imali prometni kolaps, 2024. neće trebati? Pa ja mislim da gledajući realizaciju svih projekata, mnogi od njih će biti prije gotovi, ali svi realno je do 2024. Evo idemo još Peo i moramo ići. Ja bi samo dodao za ljubav, a ja bi dodao i projekte, potrebno je dvoje. Najmanje. Projekti naše županije oko 6 milijardi kuna koštaju. Postoje li projicirano očekivanje koliko će toga biti iz europskih fondova prema očekivanjima, koliko iz proračuna, koliko iz kredita? Da, znači ovako teško mi je danas procijeniti točno gram koliko će to biti. Znači. Ali je činjenica da mi sad pripremamo višegodišnje ovu novu omotnicu, da se još uvijek ne zna na razini Europske unije koji će biti postotak sufinanciranja i koliko ćemo ukupno imati, to je premijer puno vještiji od mene, on u tome bolje se snalazi nego ja, ali ono što želim reći, mi smo identificirali te velike projekte koje su nam baza za pregovore u Briselu. I u tom smislu mi smo sa multimodalnom platformom, sa cestom Zagvozd-Imotski, sa spojem D8, znači Vučevicom
i Ravčom Drvenikom, mi smo identificirali ta četiri velika projekta da bi išla ka europskom financiranju. Vidjet ćemo što će biti na kraju odobreno. Za ono što ne bude, ne treba se bojati, država će osigurati financiranje iz državnog proračuna i uz pomoć međunarodnih kreditnih institucija. Evo, hvala vam lijepa. Pa budemo znali koliko ćemo dobiti za EU, onda će nam i sve puno jasno. Hvala. Hvala.